Jer imaš neku veselu pjesmu onda da otpjevaš za nas. Dobro. Imam. Uživo sad očekam. U jednoj zimskoj noći, tam gdje je visok brijeg, smrznuo se pod oči i prekrio ga snijeg. A jedan mazeko taj... Alo, alo, Zeko, falio si blagda, Zeko. Stani, stani, Olafe, ne tu tužnu pjesmu, ma ne, totalno si falija. Pa mi moramo ovoj djeci i njihovim roditeljima objasniti neke stvari. Pa s veselim pjesmama, Olafe. Iako je prošao Božić, nema veze. Ja vjerujem da vi svi znate zašto je Božić važan. Da čujem. Ne poklona, majme mene, pa baš ste smotani. Ma ne, pokloni, darovi ili kako god. To je nevažno, gospođice. Za Božić je najvažnija ljubav i samo ljubav, prijatelji, obitelj, sve ono što nas čini sretnima. Tako je, bravo, ima puno pametne dječice. Ali ima jedna pjesma koja je poznata u cijelome svijetu, koja ne govori i ja želim za Božić poklon, nego za Božić želim samo tebe. Je li znamo tu pjesmu? Da! Hoćemo zajedno otpjevati i otplesat. Odlično, jeste spremni? Amo ruke. Digni ruke, digni ruke. Don't want a lot for Christmas. Come to you.
ekipa. Imala nešto, samo malo, samo skupite se. Ja sam obećao bicikle, će dobići kanal, jedan mrzak.